8. postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. Žene su me slušale, zavoljele i povjerovale mi. Blagoslivljao sam im djecu. Gledali su me srcem i nisu mogle shvatiti da sam osuđen. Plakale su zbog toga. Osjećali su da je time osuđen život. Žalost ih je obuzela. I tad sam ih počeo tješiti. To je križ. Pregorjeti svoju muku, nadići je i iznad nje vidjeti oslobođenje. Nikakva bol nije tragična. Tragedija je sljepoća i tvrdoća srca. Ne vidjeti da svaka smrt ima uskrsnuće, svaka bolest ozdravljenje, svaki odlazak da ima svoj dolazak. Dopustiti da padneš u samo sažaljenje, to je tragedija. Pobjeda je tamo gdje počneš tješiti druge kad i sam trebaš utjehu. Tad sva tvoja utjeha dolazi od Boga. Imaj hrabrosti ne oslanjati se na ljudsku utjehu, nego tražiti Božju snagu. To pobjeđuje svijet. To je put križa, ali put u život. Ne dopusti padu samo sažaljenje. Kad budeš izranjen i u bolima i kad budeš druge tada tješio, tad ćeš mene naći, bit ću blizu tebe. Otvori mi ta vrata, jer iza njih te čekam ja, da se samo na mene osloniš.